vas zamolila da mi čekirate ruke. Dobro. Stjepan. Znači ovo je prvi dio. Dvorana je napravljena u ovom polu. Ovdje, kao što vidite, imate postavljene krevete. U onom dijelu gdje ćemo doći su kreveti namješteni sa bocama za kisik. To je za prvi dio. Kada će se trebati, punit će se i ovaj dio. Normalno radi sve. Evo ga. Znači, pacijent koji dođe dolje gdje ste vidjeli, dobije bar kod narukvicu. Ste me razumijeli? Znači, u tom trenutku on dolazi kod nas i on je od početka do kraja s tom bar kod naljepnicu. Da ne bi bilo uopće mogućnosti zamjene identiteta. Ulica ili neka druga ustanova koja je COVID, uglavnom ovdje se radi osnovno održavanje života. Sala za reanimaciju. Nadamo se toko da neće biti potrebna, ali moramo imati po pravilima medicinske struke. Znači, moram vam za početak napomenuti da u COVID stacionar Arena dolaze dogovoreni pacijenti. Znači, ustanova koja premješta takvog bolesnika u stacionar Arena mora dogovoriti premještaj sa našom nadslužbom koja ovdje boravi. Znači, starijom službom liječnika. Da li će to biti administrir, to je već organizacija službe. Uglavnom, premještaj mora biti dogovoren. Čovjek ne može doći izvana. Negdje mora biti pregledan. Koji moraju, ali ne moraju biti ovisni o oksigenoterapiji. Znači, osnovno zadovoljavanje ljudskih potreba. Znači, hrana. Imamo dio ljudi gdje ćemo dati...